od bake piše baka iz Elefantije. Elefantija? Može biti. Vi ste Željka? Ne, Bože, sačuvaj, pa ja sam joj mama. Željkicu sam poslala u šumu na zrak. Razumijem, lijepo molim da ne smeta dok bojite i ličite. Joj! Preporučam se. Bilo mi je drago. Pa zapravo mi nije baš bilo drago. Evo, kit sam već našla, naći ću i boje pa ću naslikati šumu sa svim stanovnicima. Što si učinila, nesretnice? Prosti. Pomislih da si kis, žao mi je. A tek meni. Zaboravimo to, radije se dođi igrati. Igrati se? Ja? U vrijeme najvećeg posla, kad treba spremati zimnicu. Jesi li pošašavila, Željka? Nisam pošašavila, vjeverice. Posadno mi je samoj. Potraži nekog drugog. Što je sad ovo? Treptavo drvo. O, čudesno. Krasna divota i divotna krasota. Da vidim ima li i jezik. Hej, ti. Razgovarajmo ako imaš jezik. Pusti me spavati. Nije mi ni na kraj pameti razgovarati. Jasno je da je svjetlo kad je još dan. Bijeli dan. Ali mi sove usred bijela dana uvijek spavamo. S mjesecom se budimo. Ne čekam do mjeseca. Trobit ću ti buđenje. Svinjarija. Puknut će mi bubnjići. Biću gluha kao to. Što si uradila, čudovište? Od svjetla ću oslijepiti. Vid mi je u opasnosti. Mi živimo u tami. Vidimo i letimo. Nevjerojatno. To isto govori istinu. Jadnica ne vidi na svjetlu. Hladna voda za prvu pomoć. Osvijesti se. Nisam ti htjela nauditi. Oživi je hladna vodo. Voda uvijek pomaže ako pomaže. Što je ovo? Nezgoda ili umorstvo? O, sad vidim, žrtva, gospođa Ušara. Poznajem je. A kamo je nestao počinitelj? Nije umorstvo. I počinitelj nije nestao. Ako nije, onda gdje je? Nije nestao. Stoji pred vama. A vi ste šumski redarstvenik, zar ne? Zabuna, ja sam Gavran Poštar. Već sam pola sata na šumskom godišnjem odmoru. Što mi se dogodilo? Gdje sam? Molim te za oproštenje. Zovem se Željka Znatiželjka. Bila sam znatiželjna i htjela sam se igrati. Zato sam te izvukla iz tvoje duplje. O, sjećam se. Želim u svoju duplju, ali put ne nalazim u ovom svjetlu. Ništa ne vidim. Znam što moram činiti. Odmah se vraćam. To je glas gospodina Poštara. Donio mi je pismo. Još nikada nisam dobila pismo. Ne donosim pismo, već nešto drugo. Krenuh se i oprnuh i kod svrake ovo nađoh u njezinu gnjezdu. Beskorisno je blistalo ovo nešto veoma korisno. Sunčane naočale. Izvolite, gospođo. Zahvaljujem. Hvala, gospođice Željka. Hvala, gospodine Gavran Poštar. Vrlo rado.
Ovako ćete lako naći put do kuće, gospođo Ušara. U svoju željenu duplju. Nije mi ni na kraj pameti odletjeti kući. Kroz naočale. Cijeli svijet je moj, jer mi je tama na nosu, hoću reći kljunu. Jasno vidim svaku travku i cvijet. Sad bih se vrlo rado igrala s vama, lovice, gospođice Željka, znati Željka, i do zore ako želite. To je suho inter.